Draga braćo i sestre, uoči velikih i važnih blagdana, čovjek si postavlja pitanje kako se pripraviti, kako dočekati i kako proslaviti blagdan. Pred nama je slavlje Vazminog otajstva, to jest Isusove muke, smrti i slavnog uskrsnuća. Kako se pripremamo kao pojedinci, kao obitelj i kao kršćanska zajednica u cjelini? Uskrs i uskrsni ponedjeljak u Hrvatskoj su i državni blagdani. Turističke agencije već reklamiraju razna putovanja u bliža ili dalja odredišta po cijelom svijetu i nude svakovrsne odmore i razonodu. Trgovci razmišljaju kako ponuditi dobre proizvode, posebno iz prehrambene industrije, i što više pritom zaraditi. Ni jednima ni drugima ne smijemo zamjeriti na njihovoj angažiranosti, umješnosti i dosjetljivosti, jer mnogi naši sugrađani ostaće samo na toj opće ljudskoj razini. No što treba činiti vjernik, kršćanin, katolik? Liturgija korizmenog vremena kroz 40 dana pripravlja nas za taj najvažniji kršćanski blagdan Isusovog, ali i našeg uskrsnuća. Ako Isus nije uskrsnuo, uzaludna je naša vjera, poučava nas sveti Pavao u prvoj poslanici Korinčanima. Tijekom korizmenih nedjelja i blagdana slušamo odabrane tekstove svetoga pisma koji nas zajedno s novokrštenicima vode prema obnovi krsnih obećanja u Vazminoj noći. U zbornoj molitvi mi se jednog korizmenog dana ovako molimo. Gospodine, upućujemo ti poniznu molbu, obrati nam srca pokorom i utvrdi nas u dobrim djelima da vršimo tvoje zapovjedi i zdravi prispijemo vazmenim blagdanima. Gospodine, upućujemo ti poniznu molbu, obrati nam srca pokorom, molimo na početku. Obraćamo se Bogu u poniznosti, svjesni svoje ljudske slabosti i grešnosti, ali i puni vjere da Bog u nama i po nama može činiti velika djela. Sjetimo se samo mnogih naših blaženika i svetaca, ali i mnogi naši preminuli koje pamtimo po dobrim djelima. Vjera u Boga može nas dovesti do obraćanja da u svojem životu prepoznamo Božje milosno djelovanje. U toj vjeri prepoznajemo pokoru i pokornička djela u zajedničkom hodu križnim putem, i to zajedno s onim koji nosio križ na Kalvariju za svakoga od nas, da bi nas oslobodio svakoga zla i grijeha. Utvrdi nas u dobrim djelima, molimo nadalje. Po svojoj naravi čovjek je okrenut prema sebi i svojem životu. Ponekad ostajemo hladni prema bližnjima. Isus je živio i živi za druge. Došao je na svijet radi nas, ljudi, i radi našega spasenja, kako ispovjedamo moleći vjerovanje. Pozvani smo neprestano činiti dobro svakom čovjeku i u svakoj prilici, imajući pred sobom onoga koji je prošao svijetom čineći dobro, kako je zapisano u djelima apostolskim. Da vršimo tvoje zapovjedi, potiče nas nadalje ova zborna molitva. Zapovjedi nam daje onaj koji čovjeku želi dobro i koji čovjeka voli. Ne daje zapovjedi zato da čovjeka optereti i zarobi, nego zato da ga oslobodi svakoga zla i da u miru može živjeti na zemlji. U ovom našem suvremenom svijetu dogovaramo i promoviramo razne dogovore, zakone, pravila, konvencije, ne pitajući se pritom jesu li u skladu sa zasadama Božjega plana s ljudima. Ako nisu ili ako su u potpunoj suprotnosti, teško možemo ići prema nekoj boljoj budućnosti. Molitva završava još jednom željom. Da zdravi prispijemo vazmenim blagdanima. Nije li upravo to dodatak svakoj našoj želji i čestici kada čestitamo blagdan i želimo svakom čovjeku, a posebno svojim najbližima, dobro zdravlje, a onda i radost života? I što drugo poželjeti vama, dragi vjernici naše Varaždinske biskupije, i svim ljudima dobre volje do koji dopiru ove riječi, nego ponoviti riječi ove molitve. Gospodine,
upućujemo ti poniznu molbu. Obrati nam srca pokorom i utvrdi nas u dobrim dijelima da vršimo tvoje zapovjedi i zdravi prispijemo vazmenim blagdanima. Neka vam je svima sretan i blagoslovljen Uskrs.